svakako ima. Želimo je vidjeti. Ima čorba. Kakva je čorba? Prava čorba, bosanska. Ja, a probat ćete sve. Naravno, jer čekamo iftar. Taman dok se kandili ne upale, ovi vrijedne žene pripremaju opet nešto dobro, a u Puračiću ljudi uvijek se fino jelo i pilo i družilo, razgovaralo, uvijek onako bilo nam lijepo. Žene, šta je povod? Pa iftar. Iftar, ovo je baš tradicija. Kulturno-umjetničko društvo pravi iftar, obeća tradicija. Ja mislim da je 7. Usmihan u redu, čini mi se da. Ne. Osmi, 7 je bilo. Informisala. Svaka vam čast. Ko je danas ovo pravio se? Šta još nam čeka? Pa Adila i ja. I obično kad god vi dođete nas dvije smo doma. Tako nam se potrefila. Potrefila se, kaže, tako mi je zapalo. Tako je. Tako od prilike. Adila Bolan, nema, vi ste već postale poznate dole. Samo ja mislim da gledalci Tatabrada televizije gledaju ovdje vas, Puračanke vrijedne, vaše sofre, pite, jela, razna, razna. Sad čorba. Pa evo, iftar, sad je čorba, ostalo je spremno sve unutra, čorbu onako toplu, pošto će goditi posle zapustača i sa napornog dana, jedna lijepa kupna čorbica. Koliko je danas bilo teško praviti jelo? Pa nimalo. I mi tu se zadovoljili. Kažu, i posebno je draž pripremiti jelo za postače. Tako je. I sevap, da ne kaže. Pod broj 1 sevap, što ste rekli, posebno draž, nije bilo teško. Drago mi je. Hoćete li mi šta dodati, a oduzeti nam? Ja ne znam. Kako ovdje ove dvije mladice pripremale? Morali ste vi njima makar savjet udijeliti poneki? Pa samo im ako pomalo pravi duša. Zapričava se. One imaju iskustva dovoljno. Ali ova kutla mi govori nešto drugo. Govori da ćemo mi to vati u šerpe i dijeliti tamo svojim postavacima, svojim gostima. Gostima svojim ćemo dijeliti. Ko su se gosti, znate li? Pa ne znam, baš... Osim vrijednih članica ovog kulturno... Ostalo su gosti tajna, tu ćete vidjeti. Možda gosti iznenađenja, a ono se pojavi Dijana. Sve do Boga bi se narod razočarao. Da, i vi ste nas. Hvala vam puno. Vidjet ćemo. Pa ništa, ostaćemo do kraja da se vidimo. Sve zabilježit, da ostane zabilježeno, da se pamti. Hvala vam puno. Kolega, mi možemo gore, znači, ljudi moji, došli smo na iftar u Puračić, 8. po redu, kulturno-umjetničko društvo Puračića, organizuje vrijedni domaćin, Hazin, naravno, vjerujem da je pokretač svega ovoga. I da čekam da vam donesem jednu onako pravu pričicu. Što se mene tiče, ja prvi put prisustujem na ovako nekom većem iftaru i čast mi je zaista. O, pa kako si? Dobar dan. Bici dobro. Dobro nam došli. Dobar dan. Bolje vas našli. Bolje vas našli. Izvolite, uđi tamo u hol. Idite desno. Pa nisam ovdje bio nikad. Desno, dobro. Ja sam tamo s ove strane. Azor, ja kad sam odmah. Ja stigla u Puračić, zaista čekam da se kandilji upale pa da se fino počastim hurmama. Kažu, najljepše je i najsevapnije omrsiti se hurmama i čašom vode. Je li tako to, Hazi? Pa to je tradicija i običaj na našim prostorima da što kaže prvo hurmu, a onda vodom se omrsiti. Naravno, prije toga proučiti fatihu i zahvaliti se, proučiti dovu, zahvaliti se dragom Allahu na ispoštenom još jednom danu i na svim blagodetima koje nas nudi i daje za iftar. Evo taman prilika da ja kažem našim gledaocima zbog čega smo mi večeras ovdje, odnosno prepustit ću riječ našem domaćinu i zbog čega ovolika hrana, dragi Hazime. A dobro, nije to nešto posebno. Večeras smo mi, priredili 8. zajednički iftar na u Puračiću, inače bi, da nije bilo korone, već bio i 10. Dvije godine smo pauzirali, počeli smo 2013. godine i prije svega iftar je za naše članove, za njihove porodice, za naše sugrađane koji žele džematlije, ali i goste koji nam dolaze iz drugih krajeva, iz drugih mjesta, pa čak imamo i svake godine imamo i naše prijatelje drugih konfesija, znači pravoslavce i katolike s kojima se mi inače družimo i veselimo, oni podijele radost iftara s nama. Obzirom da se evo sad u ovo vrijeme su i blagdani drugih konfesija, mi smo vidjeli tako da ima, evo ja sam se interesovao kod pravoslavaca, isto ima post prije Vaskrsa, tako da i oni imaju ograničenja u ishrani, odnosno njihova pravila posta, tako da i oni poste, samo ne poste na naš način. Da li onako znamo o kojem broju gostiju je večeras riječ? Pa mi očekujemo neki 150 gostiju, odnosno svih nas večeras na iftaru. Ako nas bude i više, evo mi imamo prostirke, prostrijećemo pa podijelit ćemo mi to zajedno. Znači neće niko ostati vani, neće niko ostati gladan, tako da ste dosta s nama i vi ste do sad vidjeli da mi imamo jednu izuzetno dobru organizaciju, jednu dobru grupu kako naših veteranki, tako imamo i dobru saradnju sa porodicama naših članova, odnosno roditeljima, tako da nisu to je najmanji problem, vjerujte, evo i večeras vi vidite, znači da nije problem za hranu, nije problem za organizaciju, za rad, uvijek ima dovoljno ruku. Na ideju smo došli iz jednostavnog razloga, evo kad kažemo 2013. godine, iftar se nekad dešavao krajem juna, čini mi se da je tad bio. Znači to su bili prelijepi ljetni dani koje je bilo grehota propustiti te godine, te Ramazane, a ne napraviti takve stvari. I tada smo iftar organizovali na ovom podiju gore na platovu kod Mekteba, odnosno kod džamije. Vjerujte da su to bile manifestacije, odnosno aktivnosti za pamćenje. Prelijepe neke stvari, čak imali smo prilike da nam dođu, kažem, evo, bile osoba koje su po prvi puta u životu bile na iftaru i tako im se to svidjelo, oni su dosta onih koji nemaju informacija, oni nekad su sputani ili sa određenim predrasudama i tako dalje. Međutim, mjesec Ramazana je mjesec posta, mjesec oprosta, mjesec svih dobrih dijela i tako da to treba činiti, treba što više družiti se sa ljudima, treba što više biti prisutan i na kraju krajeva i na jedan od načina, eto i ovaj, da se zbližimo malo više. Previše nas otuđuju i ove društvene mreže i razni ti sadržaje sad koje imamo, otuđuju nas od realnog, stvarnog života. Tako da, kažem, ovo je jedna lijepa prilika, a još kad je to moglo sve biti na otvorenom, to je bilo predivno stvarno. Evo, vi ste sada spomenuli kako je to bilo kad je bilo na otvorenom. Ja bih vas pitala, ako mogu, da se pred našom kamerom prisjetite možda prijašnjih Ramazana, kako ste vi kao dječak i kada ste prvi put zapostili, kako je to izgledalo, da li je bilo ono, kako ono... Našiti, eto. A jeste, nas u roditelji kao djecu, da bi nas primamili, odnosno da nam olakšaju. Na kraju krajeva naša vjera na tome se i temelji, kaže olakšaj, a ne otežaj. Ne treba ništa otežavati, pa tako i djeci treba pristupati sa tim osjećajem da im se olakša i post, da im se olakša Ramazan. Kad su u pitanju ti dječji Ramazani, ja ću reći jedna interesantna stvar, s obzirom da ja nisam bio ovdje u Puračiću, živio sam u mjestu tamo u Prlinama koje nije imalo, u toj našoj blizini nije bilo džamije. Bile su džamije dosta udaljene i čak poteško je bilo čut, geografski su bile tako postavljene da je teško bilo čut ezan. Nismo imali ezana na televiziji, na radiju da nas upozorava kad je vrijeme posta i tako dalje. Onda smo mi u stvari kao djeca odlazili na jedno mjesto sa koga smo vidjeli, mislim da je bila devetačka džamija. Vidjeli su se kandilji sa devetačke džane i mi smo tu čekali na to mjesto odakle se vidi i onda nakon što vidimo upaljene kandilje, onda smo mi kroz selo trčali i čak vikali upalilo je se i tako. To su recimo eto te, da kažem, te prve stvari koji se ja možda najupečatljivije ono čega se sjećam, a druga je stvar taj porodični ambijent u kome se bilo. Ja se sjećam Ramazana, znači meni je ostalo u tragu nena, rahmetli očeva, mati, Ramazani su bili u ljetnim mjesecima, možda juli, august, ne znam, kupilo se sijeno, da lotava, ne znam, i tako. I kad sam ja vidio da ona tad može prepostiti cijeli dan, kupiti s nama sijeno čitav dan, obavljati namaze i tako, stvarno je to, znači, treba biti petlja, treba imati jaku odluku, jak nijet kad hoće čovjek nešto. A onda sam s vremenom, kad sam ja staso i odrastao, što kaže, onda čovjek vidi da to ništa nije teško. Kad vi hoćete nešto, imate iskrenu želju i stvarno želite nešto, onda to tako jednostavno, tako da kažem lako, čak što više osjećate i zadovoljstvo time što ste napravili takve stvari. Da, zaista, kako rekao ste, nekada se po 15 sati znalo, hajmo reći, neko i kaže gladova, znači postiš, obavljaš sve te teške poslove, ali sve je onako lakše, kao iskren nije, ti znaš šta to radiš. Evo da samo kažemo, nije samo postiti da se susprežeš od hrane i od pića, je li tako? Pa naravno. Da nam kažete malo nešto više, da objasnite možda za gledaoce koji nisu upoznati toliko sa ovim, šta to znači zapravo za jednog muslimana? Dobro, ja nisam vjerski službenik da mogu sa aspekta struke objašnjavati nešto, ali ono što je suština Ramazana, to smo već i spominjali, znači odricanje od hrane i pića je samo jedna od stvari, i to je odricanje u određenom vremenskom periodu toku dana, dok vi imate mogućnost posle, znači da hranu uzimate onoliko koliko želite, iako i vjera preporučuje da se sve čini umjereno, što je naravno normalno. Međutim, onaj drugi segment je taj duhovni koji je možda, da kažem, isto toliko značajan, ne možda isto, nego možda i više značajan, da se čovjek posveti više sebi, da se posveti ljudima oko sebe, da se posveti činjenju dobrih dijela, da očisti svoje misli od ružnih misli, od svega. Znači, jednostavno treba da shvati u tom Ramazanu, da napravi jednu čistoću i tijela i duše. Evo, primijetila sam da smo u ovom mjesecu Ramazanu mi toliko bolji, nekako smo, želimo da pomažemo, gledamo na drugi. Zaista ovaj mjesec budi sva ona lijepa osjećanja u svima nama i ne mogu da objasnim koliko smo darežljiviji. Pa to je, u principu, to je očigledno, da čak i one osobe koje Ramazan, hajde, iz raznih razloga i ne doživljavaju možda tako, ne znam, ili smatraju da ne mogu ispoštovati sve one propise vjere i tako dalje, ali merhametluk u mjesecu Ramazanu je puno značajniji, puno se lakše čovjek odriče nečega, a tu su i redovne one, ne znam, godišnje čišćenja putem zekata, putem vitara, sadake i tako, to je očigledno, kompletno je zajednice, da je puno lakše čovjek se odriče, jednostavno ipak se mi svi nadamo da ćemo biti nagrađeni za ta naša dobra djela. Bez obzira kako mi to smatrali, ne smatrali, često imamo priliku, evo i na televiziji, da slušamo kako često svećenici drugih konfesija, ja sam imao priliku, budu gosti u ramazanskim programima na određenim televizijama i onda kaže, ja sam ispostio danas dan da vidim kako je to, da se saosjećam, da vidim kako se osjećaju moji prijatelji, moji muslimanski vjeroispovijesti, da vidim kako je to njima i tako. Tako da, kažem, mjesec Ramazan je poseban mjesec i dat nam je kao nagrada. I svaki taj dan koji provedemo, u principu smo nagrađeni sa njim, da i svakim ispoštenim danom, svakim dodatnim namazom koji obavimo, svakim dobrim dijelom, svakom lijepom riječju koju uputimo prema nekome, svakim gestom gdje nekome pomognemo i tako. Znači, daje nam se šansa u jednom mjesecu da se očistimo od onih eventualnih grijehova, a na kraju svi smo mi griješni, nije niko bezgrešan i tako. Hvala vam što ste nam pojasnili ovo, pojasnili našim gledaocima. Samo da vas pitam, večeras, osim iftara, naravno hrane, ukusne koji su pripremile ove članice vrijedne, vidjela sam saz. Hoće li nam to neko zasvirati? Pa malo ćemo u pripremi pred iftar, onom ambijentu, da napravimo malo ambijenta, ima naših nekoliko, pokrenuli smo školu saza prije dva mjeseca i već smo nešto uvježbali, tako da će biti večeras 4-5 sazlija koji će osvirati nekoliko numera, da jednostavno dok čekamo kandilje da sebi uljepšamo taj i iščekujemo iftar uz hranu i uz ovo sve. Eto, Hazime, za sada toliko, pa ćemo vidjeti dalje šta i kako, je li tako? Hvala vam još jedan put što ste nas pozvali, ponovo ste ukazali povjerenje našoj televiziji. Nama je drago što ovako što smo mi večeras ovdje vaši gosti. Hvala vama, mi smo počašćeni da imamo tako dobre prijatelje koji prate naš rad, koji to prezentuju. I na kraju krajeva čini mi se i na obostrano zadovoljstvo da imamo i rezultate pravimo. I te kako jeste. Hvala. evo, sve ste čuli, sve ste vidjeli. Prisustvovali smo prvi put, bar ja i moj kolega Vedran, iftaru ovdje u organizaciji Kulturno-umjetničkog društva Puračić u Puračiću. Zaista nam je bila velika čast, uživali smo, jeli, pili, družili se, razgovarali. Nadam se da sam vam uspjela bar jedan dijelić ove atmosfere večerašnje prenijeti. Evo, ja sam se morala malo udaljiti od ovdje gostiju i od možda muzike, kako se ne bi čula u pozadini, kako bi mi to mogli bez problema emitovati. Kolega, vjerujem da se i tebi dopalo, je li tako? Da, sve mu se dopalo. Kaže kolega, onako šaljivo, vidi se, kaže, po stomaku. Nećemo sada gledati u stomakove, ali da smo siti smo. Hvala još jedan put našim domaćinima na još jednom finom dočeku. Evo, može jedno mahanje za... mogu ja ovdje? Kod ove najljepše. Dušo! Je li ti bilo fino, lijepo večeras ovdje? Jeste. A šta ti to nosiš? Šta je ovo na tebi lijepo? Jesu li dimice? Ko ti je to kupio? Babo. Babo ti je kupio, predivna si. Poselami babu i kaže, snimala me Tatabrada. Da li će se naljutiti? Neće. Odlično, smijem te poljubiti jedan put. O Bože. Eto, za kraj je pao i najljepši poljubac, dragi naši. Vjerujem da ste uživali. Svakako, ostanite uz program televizije Tatabrada. Uživajte. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. A ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tatabrada tim.